Kad mi odlučimo. Pa reći ćemo vam, to nije nešto što mi ovako na svakoj presici to kažemo. Koliko treba čekati? Što ste nestrpljivi, u čemu je stvar? Ne razumijem. Dobro, pričekajte još nešto. U čemu je problem? Srpanje, imali smo pobjedu HDZ-a uvjerljivu 17. travnja, uz sve moguće, naročito kršitelja Ustava, njegove jatake, medijsko pumpanje, izbore u srijedu, stvaranje lažne krize, lažne katastrofe, lažne histerije u situaciji u Hrvatskoj, HDZ i u takvim okolnostima 62,5% izlaznosti uvjerljivo pobjedio. Onda isti taj hrvatski narod prođe samo 5-1, a kršitelj Ustava spava, šuti, ne zanimaju ga europske teme, europski izbori, jer smo valjda od njegove lemozine izgradili Pelješki most ili došavamo drugu cijev tunela Učka ili autocestu do Siska ili koridor 5C, to je sigurno on pridonio, a ne neko drugi ko se borio i radio za te projekte, ili ovaj tehnološki park u Dračevcu koji ćemo sutra otvoriti. Dakle, taj isti hrvatski narod u slici kad nema histerije pumpanja kršitelja Ustava, onda izađe 21,5%, a HDZ ovaj put dobio 50% mandata za europske izbore, dakle 612. Dakle, hrvatska politička scena je doživjela jedno lažno pumpanje krize, histerije, katastrofa i lošeg navodnog stanja u Hrvatskoj kojeg nema. Dapače, postoji snažna Hrvatska, Hrvatska koja ekonomski raste, koja se razvija, koja je u našem mandatu ne samo odolila različitim krizama, podržavši ljude i gospodarstvo sa 7,7 milijardi eura, limitiravši cijene energenata, cijene naftnih derivata, pomogavši umirovljenicima, nezaposlenima, hrvatskim braniteljima, onima koji primaju dječji doplatak, doslovno svima u Hrvatskoj u ovom kontekstu koji je bio vrlo težak i zadržavši socijalnu koheziju, a pritom ušli onako usput u euro, u Schengen, u europski stabilizacijski mehanizam, ući ćemo za godinu i pol dana u OECD. Dakle, naša postignuća mjerljiva, konkretna. Ekonomski, socijalno, europski, međunarodno i u smislu sprječavanja loših posljedica za naše građane od više različitih kriza, od pandemije, dva potresa, energetske krize, inflatornih pritisaka, sve to nešto što kime se neko bavio. A sigurno se nije bavio kršitelj Ustava i njegov jatac, nego smo se bavili mi. Dakle, to je bit ovoga što govorim. Pa će onda takav HDZ izaći sa snažnim kandidatom kada procijeni da nama trenutak, a nekad bi to neko drugi htio. A što ćemo sa cestama ovdje u Splitsko-dalmatinskoj županiji? Uštede po ministarstvima nekako se, ajmo to tako reći, u kuloarima priča da će opet gubitnici biti Split i okolica, brza cesta. Pa dobro, nemojte slušati kuloare. Znači, gradit će se. Koliko ja znam, mi smo počeli izgradnju novog tunela kroz Kozjak. Je li točno? Je li istina to? Je li to blizu Splita? Jesmo li rekli da ćemo riješiti ovaj čep koji se zbiva između Splita i Omiša? Jesmo. Da li je sva projektna dokumentacija u tijeku, da li kreću natječaj? Da. Da li ćemo riješiti taj čep? Hoćemo. Prema tome, kao što smo riješili brojne velike infrastrukturne projekte diljem Hrvatske, ja sam to posebno rekao ministru Butkoviću, ovaj mandat ćemo puno više nego prije posvetiti baš Splitsko-dalmatinskoj županiji, jer smatramo da i tih nekoliko ključnih prometnih čepova treba riješiti. Znači, energenta će biti poskupljenja plina u 1. listopada i hoće li biti ukidanje mjera? Europska komisija naložila zapravo da se ne prema ukidanje mjera. Hoće li struja poskupiti? Pa što se nas tiče, dakle, mi smo sad već ljude navikli na subvencioniranje. Je li točno? Evo recimo vi niste osjetili energetsku krizu, vama je cijena struje, plina ista, plina možda ovdje toliko nema, ali u drugim krajima Hrvatske ima i plina. Prema tome mi ćemo u okviru politike za koju smo se založili na europskoj razini, a podsjetit ću vas da je hrvatska vlada bila jedna od tih da se odredi limit gornje cijene plina na tržištima europskim prije nekoliko, sada već skoro godinu i pol dana, čime smo omogućili da prestane onaj rast cijena plina u nebu koji je odgovarao špekulantima, gdje su ljudi na tim tržištima koji se bave tim poslom zarađivali enorman novac zbog krize koja je bila van našeg domašaja, a mi ćemo donositi mjere koje će omogućiti građanima da im energenti i dalje budu priuštivi. Ovo je vlada koja je ne samo jamčila sigurnost opskrbe, ako se dobro sjećate, mi smo vlada u prvom mandatu koja je bila vidovitija nego što smo mislili da je,
a to je da smo investirali nakon 40 godina rasprave u hrvatskom energetskom sektoru, treba li nam ili ne treba LNG terminal u Omišlju. Sjećate se toga, mi smo imali odluku 2017. Odmah u prvoj godini mandata, kupili brod na vrijeme, puno povoljnije nego da ga sad idemo kupovati, izgradili plinovode koje treba, brod sada upgradiramo, dakle dižemo ga na višu razinu sa 3,1 milijardu kubika na 6,1 milijardu kubika plina godišnje, ulažemo 500 milijuna eura u plinovode diljem Hrvatske koji će omogućiti transport plina i u Sloveniju, i u Mađarsku, i prema Bosni i Hercegovini, južna plinska interkonekcija, vodite računa da cijelo područje Federacije Bosne i Hercegovine uopće nema plinifikaciju, dakle postali smo regionalno čvorište. Istu stvar radimo i sa naftnim terminalom Janafovim u Omišlju, dakle tu smo u snažnoj poziciji za naftu, a što se tiče mjera, sve ono što budemo mogli učiniti, činit ćemo i dalje da cijena bude priuštiva, vlada je već i odgovorila na te špekulacije, moram priznati ne znam čije koje su našle u eteru, ali ljeto je, ljudima treba nešto prostora, niko neće na godišnje. Znači svakako mjere će ići. Ići.